Dvorana doma HV Zrinski bila je gotovo pretjesna za sve one koji su željeli biti dijelom koncertnog spektakla Croatian Pink Floyd showa. Organizatori koji su na projektu radili više od 2 godine mogu biti i više nego zadovoljni krajnjim rezultatom jer su uspjeli karlovačku publiku ostaviti bez daha. Puna 2 sata svevremenskih hitova Pink Floyda poput Hey You, High Hopes, Keep Talking i mnogih drugih, uz popratni light show te prikazivanje kadrova originalnih spotova, rezultiralo je općom euforijom svih prisutnih. Na pohvalama se nije štedjelo. Super, evo, stvarno odličan doživljaj, super za grad, ono, tako jedan veliki projekt. Eto, dečki su stvarno, postava je super, to ono. Kad smo slušali ono u proljeće, prošle godine bilo je super, ovo je ono, stvarno vrh. Koncert u Karlovcu, evo, na kojem sam bio, iskreno rečeno, odličan zvuk, izvođači fenomenalni, background vocals, super, sve 5, evo. I društvo. Jako mi se svidjelo, malo je čudno, jer sam navikla na malo drugačije stvari, spotove i to, ali jako su dobri, mislim ako će opet svirati da ću ih ponovno posjetiti. Koncert su popratila i mnoga poznata karlovačka lica koja nisu krila oduševljenje ovim glazbeno-scenskim performansom. Pa malo je kazati da sam preoduševljen. Naime, već ovo ljeto kad su se dečki okupili za Dan grada, napravili predivnu atmosferu, šancu, ali evo, znam da se pripremaju od jeseni, da su imali tako mukotrpne probe, ovo izgleda, ovo mora cijela Hrvatska vidjeti pa i šire. Ja, ako ikako budem mogao pomoći, sigurno ću pronijeti dobar glas i ovo što Karlovac ima, vjerujte mi, nema nitko u Hrvatskoj, pa ni šire. Zapravo ja sam i bio na nekoliko proba sa njima i sve znam koliko su kvalitetni i samo su to potvrdili. Johnny Grudić, kapa dole. Kapa dole, ovo je večeras. Platili smo ulaznicu jedno, po meni, jedno 5 puta premalo. Ok. 5 puta premalo i ovo vrijedi, ovo može bilo gdje biti u svijetu i ovo je u rangu najboljih Pink Floyd tribute bendova. Uz Johnnya Grudića koji je osmislio cijeli projekt, svi glazbenici koji su sudjelovali u stvaranju ovog glazbenog remek dijela dali su najbolje od sebe kako bi sve odsvirali i otpjevali točno i precizno, s puno emocija i velikom odgovornosti prema originalnim izvedbama. Znači kad postignete tu neverbalnu komunikaciju s publikom, to znači da vas je osjetila do kraja, znači da smo prenijeli nekakvu emociju i to je bio naš osnovni cilj. Mislim da su svi otišli kući sretni. Ispričavam se, baš sam prazan, evo, totalno sam prazan, baš sam se gore onako ispraznio. Sad sam baš ono u nekakvoj fazi da sam, eto. Prekrasno je bilo, znači toliko puno emocije, toliko, kad gledate od uzgora pa vidite sve te osmijehe na licima ljudi, onda vam je sve jasno. Ne? To je, bilo je jedan, sviram već dugo godina i ovako nešto još nisam doživio. I hvala svima koji su došli, koji su bili ovdje s nama i nadamo se da ćemo se vidjeti još koji put. Pa bilo je dosta zgužvano, pošto nas je evo 9 aktivnih svirača i pjevača i to je dosta teško izorganizirati da ekipa može u jednom danu, jednog u tjednu odraditi probu, ali to je onda aktivni 3 sata dobrog posla. Bilo je to i krvi, i znoja, i suza, bilo je svega, ali evo, krajnji produkt je, vjerujem, zadovoljavajuć, kako za nas, tako i za naše publiku. Ljudi su zadovoljni, mi smo zadovoljni, to je ono najbitnije, odradili smo super, ljudi, evo, kao što ste vidjeli, napunilo se to, odlazili su van, nismo mogli vjerovati kakav je sound bio, mislim da je to ono nama dovoljno znak da je to bilo super. Dio cijele priče bio je i mali zbor glazbene škole Karlovac, koji je gostovao u pjesmi Another Brick in the Wall. A najdirljiviji trenutak bio je kad je pjevač Damir Biondić pjesmu Wish You Were Here posvetio nedavno tragično preminulom prijatelju Matku Pavlakoviću.